Večeras smo se okupili u gradu Širokom Brijegu, središtu Županije Zapadno-Hercegovačke. Stoga, dragi prijatelji, pozivam domaćina ovoga skupa, gospodina Miru Kraljevića, predsjednika Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice VIH Široki Brijeg, da nas pozdravi i obrati nam se prigodnim riječima. Molim vas, veliki, veliki pljesak! Dobar dan, dragi prijatelji, uistinu je lijepo vidjeti ovu dvoranu ispunjenu i ljudi koji nemaju gdje sjesti, meni je žao, ali nećemo duljiti, pa im držite ovih satićak vremena da čujemo nekoliko riječi o ovom u čemu smo se okupili večeras ovdje. Evo, iz najave čuli ste, ovo je završeni skup, ali ću ja dodati da je ovdje i temeljni ogranak domaćin Krm, da ne bi, jer nismo održali posebno skup u temeljnom ogranku, da bi se Krmjani ne bi osjećali ugroženi, i oni su čas ovdje u neku ruku i domaćin. A Krm je svakako velika i važna temeljni ogranak. Evo, čuli ste ovih zadnjih mjesec dana, mi se intenzivno pripremamo za nedjelju 6. listopada, a to su izbori. Ovaj čerašnji skup potvrđuje da je Hrvatska demokratska zajednica u Širokom Brijegu i dalje glavna stožerna stranka što se tiče svih stranaka, a da je stožerna stranka što se tiče hrvatskog naroda, to se potvrđuje iz godine u godinu, iz izbora u izboru. Ja ne znam koji su ovo izbori po redu i Hrvatska demokratska zajednica je od 90. godine na ovamo dobivala uvijek potporu, bilo ih je i plebiscitarnih, ali bilo je i vremena kada su pojedine politike i čak i svjetske brutalno se pokušavale obračunavati sa politikom u Širokom Brijegu, ali sad Hrvatska demokratska zajednica je uspjela održati se i zadržati pozicije ove za koje se i sad na svim izborima zalažemo. U svim izborima, pa i u Hrvatska demokratska zajednica ide uvijek samostalna, ide sa maksimalnim ciljevima, a to je da izbori svoga poziciju gradonačelnika i da izbori apsolutnu većinu u gradskom vijeću, jer to je garancija da će Široki Brijeg kvalitetno i dalje biti vođen i da će Široki Brijeg i dalje biti mjesto u kojem će ljudi ostvarivati sva svoja prava. To smo potvrdili do sad svaki put i ja se nadam da i ovaj put neće biti dvojbi. Ovdje ste na našim sloganima novi ljudi, novi izazovi. Tih izazova bilo je, ovdje su mislili na izazove koji nas slijedi, ali tih izazova bilo je u našoj ovoj proteklih 30 godina, bilo ih je i previše. I svakako da smo da sve te izazove Hrvatska demokratska zajednica i ljudi koji su bili na pozicijama pogotovo u početnom periodu znali dati odgovor i odgovorili onako kako to treba. Pa u tim izazovima svakako su i ratno vrijeme i tu je Hrvatska demokratska zajednica bila na čelu organizacije obrane ovih prostora i sačuvanje naših ognjišta.
U tim izazovima su i postignuta neka postignuća, a u svakom su pogledu što se tiče ukupnog društvenog života. Po meni najveće postignuće je ta sloboda koju smo uspjeli sačuvati i obraniti se na ovim prostorima. Ali ta sloboda je Hrvate u Širokom Brijegu, a općenito ne kroz povijest skupo koštala. Velike su žrtve date u svim ratovima, a pogotovo i u ovom. Iako mi na prostoru Širokog Brijega nismo imali uopće ratište, ali Širokobriježani su uvijek odazivali na svaki poziv što se tiče kad je u pitanju stvaranje obrane hrvatskog identiteta Hrvatske države i ovih prostora. I ovom prilikom smo dužni uvijek se zahvaliti našim braniteljima koji su nesebično išli u rat i nisu uopće bez ikakvih kalkulacija i branili su ove prostore. Mi u zadnje vrijeme uistinu trudimo se da te odjetnice ovih naših ratnog vremena obilježavamo i čini mi se da to radimo sve bolje i bolje i treba na tomu i nastaviti i dalje, jer ne smijemo zaboraviti te ljude i tu žrtvu koju su dali. Od ostalih postignuća, Široki Brijeg je 90. godina bio po statistikama na začelju, u gospodarskom pogotovo u smislu, od 3000 broja uposlenih. I da bi danas bili po svim tim statistikama među razvijenim sredinama u Bosni i Hercegovini pa i šire. Naša uloga, naših politika je svakako bila da budemo servis svim građanima, svim našim građanima i svakako problem našim gospodarstvenicima koji su u to vrijeme 90. kad je se sustav bivše države jednostavno, kako bi rekli, razmontirao, nismo imali ništa, ali se kroz naše organizacije i pogotovo kroz Herceg Bosnu smo se organizirali i uspjeli smo paralelno sa obranom ovih prostora voditi i gospodarsku politiku. I mislim da smo tada i stvoreni temelji za naše ove danas gospodarske projekte, za naše tri gospodarske zone koje danas imamo, koje su postale tijesne. I neke su čak potpuno 100% popunjene i postale su tijesne. I zadaća ljudi koji budu vodili ove institucije Širokog Brijega je u narednom periodu proširenje tih gospodarskih zona, jer očito iz moga iskustva imamo većih zahtjeva za proširenje tih kapaciteta. Uz ovo gospodarsko postignuće i rezultate koje uistinu su impozantni, i što su svakako i drugi segmenti života, prvo redu i sport, i večera smo imali takvi svet, nismo izgubili i šteta je, imali smo priliku, kažu da ćemo pobijediti. I taj segment smo digli na jednu visoku razinu, stvorili smo preduvjete, tu infrastrukturu, stadion za naše prilike odlučan u dvoranu, kako mnoge i veće sredine nemamo i iz te infrastrukturu, bili su rezultati. Imamo prvaka i svih i Bosne i Hercegovine i ostalih kategorija, čak imamo i svjetskih prvaka u pojedinačnim sportovima. Tako da smo uspjeli nekako to balansirati, da svi segmenti društva, što se tiče ostalih politika, socijalnih politika, tu smo prema mogućnostima išli uvijek iz godine u godinu, iz mandata u mandat i grad i županija, ublažavali smo neke te socijalne razlike da bi stvorili svim ljudima približno slične uvjete življenja na prostoru Širokog Brijega. Sa manje više uspjeha mislim da smo tu postigli dosta, iako nikad nije dosta, uvijek treba tražiti više, tražiti još bolja rješenja. Što se tiče školskih objekata, tu nam je situacija dosta dobra, kad govorimo o osnovnim školama, imali smo peh, a što se tiče gimnazije i ona će biti riješena vjerovatno u narednom periodu, tako da nam
djeca imaju puno bolje uvjete nego što su imali nekad. Široki vijek i ovaj put, evo da ne bi previše ulazio u ove neke detalje, široki vijek i dalje. Ja se nadam da će Hrvatska demokratska zajednica ostati i dalje stranka koja će preuzeti potpunu odgovornost za dalji razvoj Širokog Brijega, jer očito da mi danas na ovim prostorima nemamo nekakve značajne konkurencije i naša je zadaća da i dalje budemo organizirani i da damo potporu ovim ljudima koji jesu oni mladi, ali ili, dovoljno su zreli da oni mogu to apsolutno preuzeti u potpunosti, ali treba nam potpora njima, ne samo kad su izbori, nego trebamo u tijekom cijele godine i iz godine u godinu nekako pokušavati stvarati jednu pozitivniju i bolju klimu kad je pitanje politika, jer nažalost danas često puta za to malo previše kritizira sve i svašta, ali mislim da je ovaj skup i ovakvi skupovi ljudi koji će znati kako se, evo, kako biti pozitivan i kako dati podršku našim ljudima koji budu vodili u narednom mandatu. Ja sam u to uvjeren, nesigurno to su izazovi za ove novije generacije koje će sigurno u tom svemu, što je logika, znati se nositi. To su izazovi evropskih puteva integracija i tu moramo biti spremni, iako smo mi već radili nekakve početne radnje i nešto mi spremni gdje se god pojavi mogućnost apliciranja na pojedine projekte. Mi smo, imamo uspjeha tu i pogotovo u zadnjih mandat moj ili dva, gdje smo imali značajnu potporu i od naših županije i federalne vlade, pogotovo federalne vlade, čije su mogućnosti malo veće. I to nam je jednostavno, bez tih potpora, teško je sa ovim tekućim sredstvima ostvarivati sve te naše projekte i želje. Ja ovom priliku, ja ću volio sam i na ta grada kad je bilo javno rekao tu, zahvalio se svima našim ovdje ljudima koji sjede u ministarstvima. Imao sam osobno izuzetno dobru komunikaciju, što kažu u podne poraći, a posebno sam predsjedniku Draganu Čoviću zahvalio se na dosadašnjoj suradnji i tvoj to poveznici sa svim institucijama gdje smo uistinu imali jednu dobru potporu i ja sam uvjeren da će to nastaviti i dalje. Evo, ja ću ovo svoju priču privesti kraju. Ovih dana smo obišli sve temelje ogranke i veseli me uistinu nakon toliko godina i da imamo jedan dobru atmosferu na tim skupovima i jedan korektan odnos i nije mi uopće nakon svih tih kampanja u kojima sam sudjelovao, nije mi uopće bilo teško i veseli me to, a večeras ovaj skup straha čast i hvala vam još jednom. Svako dobro življe. Hvala našem domaćinu, gospodinu Miri Kraljeviću. Dobro večer svima, sve vas srdačno pozdravljam. Pozdravljam vas u ime svih kandidatkinja i kandidata sa liste gradskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine Široki Brijeg, kandidata za budući saziv gradskog vijeća grada Širokog Brijega. Pozdravljam vas kao nositelj te liste. Čast i zadovoljstvo mi je što sam nositelj HDZ-ove liste u našem Širokom Brijegu, pobjedničke liste stožerne stranke Hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine. Kao što smo mnogo puta čuli to u zadnjih 30 dana, pred nama su novi izbori, pred nama su novi lokalni izbori. 6. listopada, iduća nedjelja, Širokobriježani će birati novog gradonačelnika Širokog Brijega te novi saziv gradskog vijeća grada Širokog Brijega.
u ovoj predizbornoj kampanji obišli smo manje više sve mjesne zajednice, sva naseljena mjesta Širokog Brijega, susreli se sa našim ljudima, prezentirali ono što smo dobro učinili i odradili u prošlom periodu. Isto tako prezentirali budući plan i program rada za buduće mandatno razdoblje, te naravno istaknuli naše kandidate, kandidate gradskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine Široki Brijeg. Naša lista broji 30 kandidata, to je spoj iskustva i mladosti, spoj visokoobrazovnih osoba te osoba sa životnim iskustvom. Tu su predstavnici svih 30 temeljnih ogranaka gradskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine. To je jedna snaga. Zajedno sa našim budućim gradonačelnikom, gospodinom Ivo Pavkovićem, snaga koja će najbolje voditi ovaj grad u iduće 4 godine. Svi naši kandidati su dali doprinos ovoj izbornoj kampanji, doprinos budućoj izbornoj pobjedi HDZ-a Bosne i Hercegovine. Nakon izbora bit ćemo aktivna potpora u radu našeg gradonačelnika, naše gradske uprave, u svim onim aktivnostima koji znače bolje, više i kvalitetnije za naš Široki Brijeg. Bit ćemo glas birača, bit ćemo glas naših birača, bit ćemo glas HDZ-a, bit ćemo potpuna snaga koja povezuje, snaga koja spaja na dobrobit svih naših ljudi, svih naših građana, na dobrobit našeg gospodarstva, na dobrobit našeg grada. Bićemo aktivni u radu gradskog vijeća, pandan počesto čisto populističkim, neargumentiranim raspravama političkih suparnika, dakle predstavnika opornih stranaka u našem gradskom vijeću. Od početka ove kampanje gradski odbor HDZ-a Bosne i Hercegovine vodio je pozitivnu politiku. Isticali smo sve one pozitivne stvari koje smo, dakle, ugradili. Tu smo imali šta reći i imamo šta reći. Isto tako, naš plan i program za iduće 4 godine zasnovan je na realnim projekcijama, potpuno i duboko svjesni fiskalnih kapaciteta i ograničenja naših proračuna. Međutim, uz novu energiju, organizaciju, rad, uz podršku viših razina vlasti, siguran sam da ćemo uspjeti, da ćemo mnogo toga učiniti za naš Široki Brijeg. Nećemo se doticati drugih, dakle protivnika, odnosno političkih konkurenata HDZ-a Bosne i Hercegovine. Međutim, ne možemo ne spomenuti da su njihovi programi za ove lokalne izbore čisti politički pamfleti, liste želja, dakle njima je sklono, dakle oni su i u mogućnosti dati takva obećanja iz razloga što unaprijed znaju da neće biti u poziciji da odgovaraju svojim biračima za dana obećanja. Svjesni smo da izborna pravila, dakle, ne odgovaraju nam ovdje na lokalnoj razini. Ta ista izborna pravila prije svega ne odgovaraju Hrvatima prilikom izbora naših predstavnika na višim razinama vlasti. I to je svima jasno. Međutim, ta izborna pravila na lokalnoj razini odgovaraju manjim političkim opcijama. Dakle, prije svega radi iznimno niskog izbornog praga, od svega 3%. Isto tako sama metoda dodjele budućih mandata na osnovu osvojenih glasova, dakle, ne ide u prilog HDZ-u Bosne i Hercegovine, već tim malim političkim strankama. Dakle, stoga moramo biti još bolji, još organiziraniji, još kompaktniji kako bi kompenzirali ovaj nedostatak, uvjerljivo dobili ove izbore i potvrdili status stožerne stranke hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i ovdje u Širokom Brijegu.
Naravno, naš cilj je izbor budućeg gradonačelnika u osobi našeg kandidata gospodina Ive Pavkovića, te apsolutna većina u novom sazivu gradskog vijeća grada Širokog Brijega. Poštovani stranački prijatelji, HDZ je jedina, HDZ Bosne i Hercegovine je jedina politička opcija koja sinergijski može povezati sve razine vlasti, od državne, preko federalne, županijske do naše gradske razine. Ta sinergija i zajedništvo su iznimno bitni, isti su nam zalog da možemo prednjačiti u svim pozitivnim aktivnostima kojima ćemo pridonijeti razvoju našeg grada i osiguranju kvalitetnijeg, ugodnijeg života naših ljudi, bolje uvjetom poslovanja našeg gospodarstva na ovim našim stoljetnim prostorima. Stoga, poštovane Širokobriježanke i Širokobriježani, pozivam vas da iduću nedjelju 6. listopada iziđete na izbore te date glas pobjedničkoj listi HDZ-a Bosne i Hercegovine, listi stožerne stranke Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini te našem kandidatu gospodinu Ivi Pavkoviću. Kao što naš slogan kaže, novi ljudi za nove izazove, a Široki Brijeg ostaje utvrda HDZ-a Bosne i Hercegovine. Hvala vam lijepa, živjeli. Nakon punih 20 godina Široki Brijeg će dobiti novog gradonačelnika. Večeras je kandidat, a od 6. listopada bit će i službeno na mjestu gospodina Mire Kraljevića. Dragi prijatelji, on je gospodin Ivo Pavković, budući gradonačelnik Širokog Brijega. Hvala lijepo. Poštovane dame i gospodo, poštovani predsjedniče Hrvatske demokratske zajednice dr. Čoviću, poštovani predsjedniče gradskog odbora HDZ BiH Široki Brijeg i večerašnje domaćine gospodine Kraljeviću, drage stranačke kolegice i kolege, drage Širokobriježanke i Širokobriježani, imam izuzetnu čast i zadovoljstvo obratiti vam se večeras na završnom skupu Hrvatske demokratske zajednice u Širokom Brijegu. Upravo s ovog mjeseca, upravo s ovog mjesta, prije točno 3 tjedna klauzurom Hrvatske demokratske zajednice, Široki Brijeg detektirali smo ključne probleme, ponudili jasne odgovore i rješenja i započeli našu predizbornu kampanju. I tada, kao i danas, naš domaćin je temeljni ogranak Trn, utvrda HDZ BiH. Ogranak koji nosi veliki potencijal. Moj Trn, koji čvrsto, nedvosmisleno i punih emocija stoji uz HDZ BiH i nove ljude za nove izazove. U skupu svojih predizbornih aktivnosti za lokalne izbore u proteklom razdoblju obišli smo sve mjesne zajednice, susreli se sa svojim sugrađanima, članovima i simpatizerima, razgovarali s njima, čuli njihove probleme, ponudili rješenja, predstavili projekte. Od prvog dana vodili smo pozitivnu kampanju, utemeljenu na postignućima u proteklom razdoblju, vrlo jasnim pokazateljima razvitka i snage Širokog Brijega i pobjedničkom programu Novi ljudi za nove izazove. Kako vam već poznato, gradski odbor HDZ BiH Široki Brijeg na lokalne izbore 6. listopada izlazi s novim ljudima, novim naraštajem osoba, različitih dobnih skupina i zanimanja koji su iskazali spremnost boriti se za bolji, razvijeni i moderni Široki Brijeg. Dragi prijatelji, imajući na umu viziju boljeg i prosperitetnijeg Širokog Brijega, grada koji izaziva poseban pijetet i grada koji će biti po mjeri svakog svoga građanima, ne mogu skriti emocije i ne iskazati duboku zahvalnost da večeras ovdje govorim kao kandidat za gradonačelnika Širokog Brijega. Prije nego se dotaknem strateških odrednica i buduće aktivnosti HDZ BiH u Širokom Brijegu, želim se zahvaliti gradskom odboru HDZ Široki Brijeg na ukazanom povjerenju i prilici. Također, dugujem zahvalnost sadašnjem gradonačelniku gospodinu Miru Kraljeviću i njegovim suradnicima na dosadašnjem radu i doprinosu našim gradima.
Drage stranačke kolegice i kolege, ponavljam, velika čast, odgovornost i obveza prihvatiti ovaj izazov. Vjerujem kako ću svojim radom i zalaganjem za daljim razvojem našeg grada opravdati ukazano nepovjerenje. Iako iza sebe imam višegodišnje iskustvo rada, kako u privatnom, tako i javnom sektoru, potpuno sam svjestan kako nema te škole ni fakulteta koji mogu nekoga pripremiti za poziciju gradonačelnika i za izazove koje nanosi sa sobom. Ipak, odgovorno tvrdim kako više od desetlja rada radnog iskustva na različitim funkcijama u gradskoj upravi imam odgovarajuću pripremu za ono što me čeka. Oni koji me bolje poznaju, znaju kako sam svoj posao uvijek obavljao vrlo svjesno i savjesno. Nikada se nisam nametao ni gurao u prvi red, već sam odgovorno radio svoj posao i stremio njegovom uspješnom završenju. U upravi sam bio manje više uključen u sve, poznajem strukturu, ljude, procedure, znam kako taj sustav funkcionira, znam njegove dobre i loše strane. U Širokom Brijegu mnogo toga je rečeno, napisano, opjevano, no nikad do kraja, jer je Široki Brijeg grad koji kontinuirano raste, koji se razvija, grad gdje ljudi ostaje živjeti i gdje taj grad gdje ljudi zasnivaju svoje obitelji. Široki Brijeg je mjesto kojom se mnogi dive i za koje mnogi čeznu. Stalni rast, temeljna karakteristika našeg grada, a ona se posebno ogleda u zadovoljstvu naših sugrađana i svih onih koji Široki Brijeg nose u svom srcu. Svjedoci smo kako se proteklih godina kontinuirano ulagalo u gradsku infrastrukturu, ulaganje u prometnu i vodovodnu infrastrukturu, ulaganje u centralne područne osnovne škole, izgradnje kanalizacije, izgradnje škole na Pecari, izgradnje modernog gradskog autobusnog kolodvora, izgradnja multifunkcionalnog parka na Sajmištu koji danas nosi naziv u čast Širokobrijeških branitelja, rotor na Lisama, uređenje parkinga ispod hotela, uređenje šetnice uz rijeku Lišću, uređenje parka u ulici Fra Didaka Gunća, samo su neki od već realiziranih projekata u našem gradu. O stalnom usmjerenosti i razvitku Širokog Brijega najbolje svjedoči podatak kako je samo protekle 4 godine realizirano više od 40 većih projekata ukupne vrijednosti oko 17 miliona konvertibilnih maraka. A pored toga imamo nekoliko započetih projekata u ovoj godini u iznosu veće od 4,5 miliona maraka. Na trag ovih i svih drugih infrastrukturnih projekata u kojima sam osobno sudjelovao, želim nastaviti raditi kao novi gradonačelnik Širokog Brijega. Također, u okvirima moguće, nastavit ćemo poticati gospodarske aktivnosti u našem gradu. Uostalom, na to nas je obvezuju uspjesi koje ostvaruju naša gospodarska društva. Obrazovanje je jedan od temeljnih stupova našeg grada i naše budućnosti. Prije svega, ovdje želim naglasiti značaj obnove naših gimnazije, kroz koju smo skoro svi mi prošli, bilo kao gimnazijalci, bilo kao učenici nekog od razreda u strukovnoj školi. Sve naše snage moraju biti usmjerene u obnovu kolijevke obrazovanja na ovim prostorima. Kada pričam o obrazovanju, osobno me vesele započeti radom na uređenju prostora duhanske stanice gdje imamo puno toga za napraviti. Radio me što imam priliku od samog početka na izgradnji srednje strukovne škole koja će biti napravljena po svim suvremenim standardima. Uvjeren sam kako će to biti mjesto gdje ćemo obrazovati našu djecu da mogu pratiti najnovije svjetske tehnološke procese, objekt gdje ćemo moći razvijati nove smjerove za koje do sada nije bilo prilike. Pored ovih dvaju pomeni kapitalnih projekata, čeka nas izgradnja kanalizacije i priključaka na gradskom području, izgradnja gradskog vodovoda, proširenje svih postojećih jednotračnih mostova, izrada prostorno-planske dokumentacije za obilaznicu, te brojni manji i veći projekata koji želim realizirati sa svojim suradnicima. Želim se razbacivati praznim obećanjima, zanima me isključivo realna procjena stanja kao i mogućnosti koje nam stoje na raspolaganju. Program Novi ljudi za nove izazove s kojim izlazimo na ove lokalne izbore podrazumijeva sve ljude i sva mjesta u Širokom Brijegu. A pozornost i povjerenje koje gradski odbor HDZ LH Široki Brijeg dobio u susretima i komunikaciji sa sugrađanima pravi su dokaz kako stožerna stranka hrvatskog naroda ide u najboljem smjeru i koja će nastaviti rasti i biti bolja u sinergiji svih razina vlasti, od lokalne preko županijske, u čemu konkretno mislim na vladu Županije Zapadno-Hercegovačke do federalne razine. Jer samo tako možemo ići naprijed u nove izazove. Moramo biti okrenuti budućnosti, tražiti, prepoznati naše prilike i iskoristiti ih. Pozitivna transformacija naše životne sredine, promjena načina rada, razmišljanja i odnosa prema lokalnoj zajednici bit će u fokusu moga rada. Bolji, razvijeniji i moderniji Široki Brijeg je put kojim uz apsolutnu većinu HDZ BiH u gradskom vijeću želim krenuti u sljedeće 4 godine. Neka o nama, o meni, govori isključivo rad. Vjerujem kako će Široki Brijeg prepoznati potencijal našeg programa i svojim glasom za HDZ BiH kao uvijek do sada pružiti potporu njegove realizacije na izborima 6. listopada.
Hvala vam na pozornosti i do pobjede. Svaka vam dobro. Od 6. listopada gradonačelnik grada Širokobrijega gospodin Ivo Pavković. Hvala lijepo. Dragi prijatelji, dragi moji Širokobriježani, meni je srce puno kad dođem ovdje i kad ovako možemo komunicirati u jednom posebnom ambijentu i posebnom raspoloženju. Meni je drago da ste večeras mene pozdravili na ovakav način, ali ćete se morati navikavati i pozdraviti večeras Ivu, a već 7. listopada gradonačelnika Ivu Pavkovića. To je budućnost, to je Hrvatska demokratska zajednica. Uistinu, od srca vas pozdravljam sve. Vas veterane politike Hrvata, ne u Širokom Brijegu, nego politike Hrvata, utemeljitelje Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, sve vas branitelje, sve vas koji ste povezali 34 godine djelovanja Hrvatske demokratske zajednice, 35 u Republici Hrvatskoj, a i tamo je glavnina politike HDZ-a zaživjela upravo na izvorištu ovdje u Širokom Brijegu. To je ponos koji mora daleko da se čuje. I to je jedna velika odgovornost. Ja večeras poslije Mire, Wilsona i Ive ne bi trebao puno govoriti, ali ćete mi dozvoliti samo par riječi uz ove pozdrave da naznači što znači Hrvatska demokratska zajednica za hrvatski narod. Prije svega zbog onih koji ponekad pokušaju dovesti pitanje odnose na političkoj sceni Bosne i Hercegovine i ulogu hrvatskog naroda u toj političkoj sceni. Nema uređene političke scene Hrvata bez Hrvatske demokratske zajednice. I to nije hir. Malo prije Miro kazao, kao dugogodišnji gradonačelnik, dugogodišnji političar prethodne politike HDZ-a ovdje, nemamo konkurenciju. I nije dobro da se nemamo baviti čime, pa ponekad i s kime. Ali nikad se nemojmo baviti sobom. Kad smo god pogriješili u tome, onda smo se usporili u napretku, onda nismo mogli voditi svoj narod kako se to od nas očekuje, a HDZ Bosne i Hercegovine zna kako se to radi. Nismo mi stožena stranka zato što to neko želi od nas naglasiti, pohvaliti se. Neko to, zato što to prepoznaje život Hrvata s obe strane granice. Zato što to preznaju i druga dva naroda. Zato što to prepoznaju predstavnici međunarodnih institucija. Prije 2 godine, kad sam se obraćao na jednom sličnom skupu, pozivali smo da se glasuje opći su izbori za sve razine vlasti. Odazvali ste se maksimalno i vi ovdje u Širokom Brijegu i čitava Hercegovina. Kao ostalo i čitav prostor Bosne i Hercegovine. Jer ono što vezuje stožerna stranka hrvatskog naroda, to je svaki Hrvat u Bosni i Hercegovini. Od Posavine, središnje Bosne, do naše Hercegovine ovdje. I na to moramo biti ponosni. Jednostavno, ako to podcijenimo, onda opet nismo stožerna stranka hrvatskog naroda. Mi imamo odgovornost za sve što se dešava u našoj domovini Bosni i Hercegovini. Ponosni na našu domovinu Hrvatsku, zbog toga imamo ovoliko prijatelja danas u Republici Hrvatskoj. Vi ste kazali da imamo više razina vlasti u Bosni i Hercegovini koji stoje uz vas. Vi ste kazali da imate puno novih ljudi i novih izazova. Miro i prethodnici u gradskoj upravi i u gradskom vijeću koji su bezbroj izazova i uvijek je uz vas stava i županijska, i entitetska i državna razina vlast. Jedno niste spomenuli, koja je jednako snažna, to je izvršna vlast, ne samo izvršna vlast Republike Hrvatske. Ona apsolutno stoji u jednoj izuzetnoj sinergiji sa Hrvatskom demokratskom zajednicom Bosne i Hercegovine zato što smo to zaslužili. Ivo, jedan tvoj projekat kao i Mir u proteklih godina neće ostati bez potpore te razine vlasti. I to je ono što će tebi dati snagu da zajedno sa gradskim vijećem, Wilsonom i svim drugim našim kandidatima možete slobodno iznositi projekte u našem Širokom Brijegu. Ja sam siguran da ono što ćete imati kao ideju, iako si ti kazao da se školo i ne stiče neko veliko iskustvo u politici i planiranju, to ste vi već rekli. Jeste mladi, ali vi ste već iskusni.
Došlo je vrijeme za vas. Kada, ako ne sada. A kad imate jaku obitelj Hrvatske demokratske zajednice na čitavoj nacionalnoj razini hrvatskog naroda, onda ne trebate brinuti za malo iskustva kao nedostaje. Imate svoju obitelj koja vas ljubi i čuva vam sve vaše potrebe. Dragi prijatelji, ovih dana kad obilazim u Bosnu i Hercegovinu, a obišao sam svaki kutak iako su lokalni izbori, siguran sam da će Hrvatska demokratska zajednica imati 22 ili 23 načelnika i gradonačelnika. Kad to stavite u omjer naše brojnosti, demografske slike u Bosni i Hercegovini, to je trostruko ili četvrostruko više nego bilo koji drugi narod kroz svoje političke opcije u Bosni i Hercegovini. Imat ćemo negdje oko 340 vijećnika, općinskih i gradskih vijećnika. Ono što bi ja želio, nešto slično smo danas slušali, tamo se nisam obraćao kad sam bio u našem Ljubuškom, da i naše grude, gdje smo bili također jutros, i naše Posušje, i naše Ljubuški ugrade se do kraja zajedno sa našim Širokim Brijegom u te brojke. Tako se šalje poruka izvornosti preko koje možemo štititi sve ono što je izvorno ADZ-u prije 35 godina stavio pokojni predsjednik Tuđman, pokojni ministar Šušak, pokojni predsjednik Boban. To treba nastaviti, ali sve drugo prilagoditi vremenu u kojem živimo. E to je vrijeme vaše ime, vaše mladosti i na ovoj listi i oni koji ćete vidjeti vrlo brzo na svim govornicama gdje je nastupa Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine. I tamo gdje se treba pojaviti predsjednik HDZ-a i tamo gdje se treba pojaviti ministar, zastupnik, ravnatelj, liječnik i svi oni koji danas upražnjavaju bezbroj mjesta, neki kažu previše i u ime hrvatskog naroda na svim razinama. Malo mi toga popunjavamo. Mi trebamo popunjavati još više. To moramo svi naučiti. Ne zadovoljiti se onim što danas imamo. Široki Brijeg mora biti predvodnica politike među Hrvatima. Jer to Široki Brijeg u osnovi jest, ne u politici, nego u svakom dijelu života među narodom. Apsolutno svakom dijelu. I gospodarstvo, ova infrastruktura, to jamči. A vidite, tamo nam jedni odlaze. Biologija je takva. Ovo što radimo, trošimo. Mi se spominjemo sa posebnim pijetetom. Dolaze novi. Dolaze mladi koji moraju to nastaviti. Samo po sebi 34 godine znači da smo toliko stari ili oni koji su krenuli prije 34 godine. E zbog toga ne smije biti straha da pomognemo i stanemo uz vaše ljude. I poruka onima koji su mislili se zabaviti sami sobom i Širokom Brijegu kad je pitanju HDZ. Loša računica i iz toga treba izaći. Dao Bog da se iz toga izašao. Dao Bog da će Ivo dobiti uvjerljivo potporu svog glasačkog tijela. Kako je Marinko rekao, od Kočevina do Ljutog do Oca Predragi, tamo trebamo puno raditi, a jednako tako od Izlića do Rasta. To jednostavno treba dignuti. Trebamo čuti šta narod želi i šta mu još treba. Nema razloga da se odlazi više Širokom Brijegu. Nema razloga uopće da se odlazi iz Hercegovine još. A na nama je kako ćemo urediti od društva. Za nas ga niko apsolutno neće urediti. Drugim riječima, ja vam vrlo onako otvoreno, prijateljski, bratski, ako hoćete, očinski, kažem, definirajte ove svoje nove izazove za 4 godine. Nije to samo gimnazija. Gimnazija je povijest. Ona mora biti najbolje napravljena kad se napravi u narednih godina 2 dana. Nego sve drugo što infrastrukturno radite u kulturi, u sportu, u odgoju, u obrazovanju, mora biti najbolje. E onda možemo kazati široki Brijeg je mjesto za život mladog čovjeka, modernog čovjeka koji može ostvariti sve svoje želje bolje nego bilo gdje u svijetu. I ti trendovi idu tako. Izazova je bezbroj. Mislim da je neko malo prije spominjao kako imamo nepravedne virusove ti izborne zakone itd. Pa šta nas briga za zakone? Ono što ne možemo promijeniti moramo dobiti drugim načinom. Svojim vezivanjem, uopće u jedno veliko tijelo, u jednu veliku obitelj Hrvatske demokratske zajednice. Sa više rada moramo biti uspješniji i bolji od drugih. Stanemo li, proće neko pored nas. Tako da nas ne treba brinuti, da izborni zakon na lokalnoj razini. Pa nećemo se mi valjda poživjeti s malim strankama. Ovo je Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine. Vi trebate da mi pričate time ovdje, a ne razmišljate da će ljudi. Više strana će je samo po sebi tako da na neki način potencira
ili je prilagođeno manjim strankama. I neka manjih stranaka u nas. I vi kad krenete i u gradskom vijeću i ti kao gradonačelnik, svoje vrata otvori svaka, bez obzira koja je politička opcija bio danas. E to je snaga tvoja sutra kao mladog gradonačelnika, ali i uspješnog gradskog vijeća Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Svi dobro došli, na kao i sve, ali se zato odgovara za sve. Mi smo preuzeli odgovornost, zato jesmo stožer, to nas razlikuje od svih drugih. Možda i nije dobro da nemamo konkurenciju. U bilo kojoj drugoj sredini, sada vam ne nabrajamo, Doraše, preko središnje Bosne, pa i u ovoj sredini je naše široko, pa do Nelma. Sve će to dobiti Hrvatska demokratska zajednica. To je ogroman teret, pa znate to je ogroman teret. Jer to znači odgovornost. Danas kad smo bili u Ljubuškom, kako ste kazali, dobit ćemo 3/4 gradskih vijećnika u gradu Ljubuška. Šta ćemo raditi za 4 godine? Opet ćemo morati za tjesticu. Ovo se odnosi na široki brijeg, primarno na nas ovdje. Stoga vas ja pozivam, dragi prijatelji, dajte snagu i vjetar u leđa našoj mladosti koja mora doći, a opet nas vremešnije, iskusnije, starija, hvala Bogu, imam vas i u prvom redu, pa dole do kraja Gorana, da stane gusto ljudi. Da nema nikakvog opterećenja što je došao novi. Nema opterećenja što je došao mislim Dragana Čovića za predsjednika stranke Nekonovije. Moje je da pružim ruku i da ga pitam što ti treba. Ne da mu ja sam petljam u posao, nego da ga pitam šta ti treba pomoći. Da ti otvorim vrata na županijskoj razini, a ne trebaju dva. Imate tu Predraga i našu županijsku vladu koja prati sve. Na entitetskoj razini ne trebate otvarati. Evo i ovdje imate dva resorna ministra koja su došla ovdje. Jednako je to na razini vijeća ministara. Ja vam jamčim, jednako je to u vladi Republike Hrvatske. 8 godina posljednjih Plenkovićeve vlade, gospodina Plenkovića Andreja, pretvorit će se u 12 godina te vlade, u koju će se ugraditi još stotine i stotine naših projekata u narednih 4 godine. Bez obzira je u pitanju školstvo, je u pitanju u cjelini odgoj i obrazovanje, je u pitanju zdravstvo, je u pitanju kultura ili resori koje pokriva bar 8 ministara vlade Republike Hrvatske koji su apsolutno vezani za programe prekogranične suradnje gdje se vežu novci iz Europske unije i izravni novci vlade Republike Hrvatske. I staću se s tim na ostavljaju, ovom se dalo puno pričati. Međutim, spažno slušate, pa evo još me muče da kažem koju riječ, ali stati, mislim da ću stati. Mi smo se okupili večeras da vam damo potporu. Još su jedno 2 veterana mira ostala na političkoj sceni među ova 23 načelnika. Jedan ovdje sjedi pored nas Ljubom. Još jedan u Žepču. Sve drugo je došla nova generacija. I to je dobro. Zato mi je drago da ste sam kazao biti predsjednik gradskog vijeća, mi se povlačimo, mi smo iz svega gradili, ne dođu novi. Sa novom energijom, nisu oni novi. Ivo je rekao, nije on izbliza novi, ja kad sam ga upoznao sam rekao Ivo, ja sam mislio da ti skroz mlada, ok, izgledaš mlado, međutim, toliko već utakmica imate u nogama, uz malo potpore koje mi trebamo dati, vi ste uspjeli. Dignimo široki brijeg da bude predvodnica svih procesa u Bosni i Hercegovini, pozitivno smo mislili. Dignimo ga u sam vrh, ne samo široki brijeg, kompletno našu Hercegovinu, u sam vrh razvoja Bosni i Hercegovini. Pa neki drugi onda komentiraju, jesmo li dobili više što nam pripada. Niko nam nije dao, ni grama što nam nije pripalo, ni će vam nikad dati, ni kući, ni ovdje u gradu u Širokom Brijegu, ni u našoj županiji. Zato se treba izboriti. Imamo zato snage, imamo zato znanja, imamo veliku obitelj HDZ-a koja stoji pred vama i kaže vam vrlo jasno. Napravite planove, nećemo vam se petrati u te planove, nismo vam se petrati u kadrovsku strukturu, neki su mislili smo se petrati, ne, to vi trebate raditi, a naše da vam pomognemo da napravite najljepši grad na svijetu, naš Široki Brijeg. Živjeli i svakom dobro.